Što se Međugorja tiče, ja sam, kao i prema svemu, gospodin je rekao, provjeravajte duhove jer ne dolaze svi od Boga. Ili imamo u psalmu, Bog rekao jedno, a ja dvoje čuo. Sve možeš shvatiti i vjerski i magijski. I Međugorje može biti i vjersko i magijsko. I nažalost vidio sam ljudi koji, ne nažalost, nego i to je istina, tako je. Kakav je, što čovjek traži, to i nalazi. Zgodno mi je supruga danas rekla za jednu dušu. Kaže, on će prije, kako je rekla, on će prije naći, kaže, kamen kod kojeg se neko ukazao, nego sagraditi kapelicu na tom mjestu, kaže. Ići će lakšim putem, trčat će za čudima, trčat će za ovim, za onim. Mene zanima istina, mene zanima ono što Bog kroz sve te pojave hoće reći. Recimo, zadnji put kad sam ovdje došao, na poticaj jedne časne sestre, kad se trebalo ići na Podbrdo, ona kaže, a mene tako privlači svetohranište. Ja rekao, idem i ja pred svetohranište. Izdvojili smo se iz grupe i otišli smo dolje u crkvu. I ja sam dolje u crkvi, nakon više puta što sam bio tu i nakon što sam vidio na početku vrtnju križa osobno prije nekih, ne znam, 10-12 godina, ne znam točno kad je bilo to ovoga, dakle nakon svih tih doživlja ja odem pred presvet u crkvu i meni postaje iznutra jasan duhovni put Međugorja. Što se to događa, zašto baš tim redoslijedom ukazanja idu ovdje na Podbrdu, pa to je radno mjesto Božje djece. Tu djeca čuvaju ovce, jer ta djeca su bila na svom radnom mjestu. Gospa, majka dolazi na radno mjesto Božje djece, u njihov ambijent dolazi. I što čini? Svojim ukazanjem ih vodi dalje. Pokazuje se na najuzvišenijem mjestu koje je moguće u ovome kraju. Što nije ništa drugo nego simbolika samog neba. Prema nebesima ih vodi gore, a gore na nebesima im pokazuje znak križa. A kad se djeca popnu srcem gore, kad prihvate križ, kad prihvate Boga, tada i Gospa od ozgo vodi pa se ukazuje u crkvi. S neba im pokazuje crkvu. A kad je u crkvi, ukazanja su bila, tada ono što crkvu sljeduje, sljeduje i njih progonstvo, tada oni usput negdje rađaju novu crkvu. Dakle, Gospa dolazi u moj ambijent, pokazuje mi nebo, ugrađuje me u crkvu i oplođuje me da rađam novu crkvu. Evo, to je meni tajna Međugorja. Ja sam je tako shvatio.